Humanitarna udruga Afro-Mladen Hrkač je osnovana 2012. godine sa ciljem pomaganja osobama koji dolaze na liječenje u Zagreb. Pomoć koju pruža naša udruga se ogleda u vidu smještaja, sufinansiranja troškova prijevoza, prehrane, sve administrativne pomoći koje ljudi trebaju za vrijeme njihovog liječenja u Zagrebu i svih drugih vidova pomoći koje naša udruga može pružiti tim osobama. Zahvaljujemo se svim dobrim ljudima, svim tvrtkama, fizičkim i pravnim osobama koji pomažu rad naše udruge, jer bez njihove pomoći ne bi bili u mogućnosti pomoći svim ovim ljudima kojima smo do sada pomogli. Posebna zahvala ide tvrtki Auto Herc iz Gruda, koja svim voljenim osobama daje besplatne autobusne karte za njihov prijevoz iz Hercegovine do Zagreba i natrag. Samog početka osnivanja udruge i same ideje o realizaciji na inicijativu našeg dragog predsjednika, bili smo svjedoci koliko ljudi iz Bosne i Hercegovine dolazi na liječenje u Zagreb. Tu je uistinu riječ o tisućama ljudi koji su u takvim teškim trenucima prepušteni sami sebi, gdje odlaze daleko od svojih domova i dolaze u neku nepoznatu sredinu. I to je upravo bio po meni najveći razlog zašto smo se okupili i krenuli s ovom idejom. I unatoč tome što mi posjedujemo praktički 3 stambena prostora gdje istovremeno možemo primiti 30 ljudi, uistinu shvaćamo da su ti kapaciteti nedostatni, jer je puno, puno veći broj ljudi koji dolazi i koji se nalazi u potrebi. I sama brojka od više od 550 ljudi kojima smo pomogli u proteklih godinu i pol dana dovoljno svjedoči o tome koliko smo efikasni, koliko radimo na tome i koliko uistinu želimo ostvariti našu svakodnevnu misiju i svrhu našeg postojanja, a to je osigurati krov nad glavom, pričati s ljudima, pružiti toplu ljudsku riječ, prijevoz i sve što im treba u tim teškim životnim situacijama. Svakodnevno odlaze u bolnice, u posjete našim korisnicima i po meni ono što udruga pruža najmanje je smještaj, hrana, boravak. To je nešto puno dublje, topla riječ, prijateljstva koja se ovdje sklapaju, po meni je najvažnija i nešto najbolje što ova udruga pruža. Isto kao u svojoj kući, ne bi posebno nikome zahvaljivao ni u Zagrebu, ni djevojkama u Širokom Brijegu, jer svi su toliko uslužni da samo riječi hvale za svi, za njihov rad i trud oko nas sviju. I sigurno da nije mi njihove pomoći ne bi mogao nastaviti liječenje koje sad provodi. Zahvaljujem se svim članovima udruge na potpori u svim ovim mojim teškim momentima. Udruga je nešto više od obitelji, pruža vam sve moguće što se može u tim trenucima pružiti.